I posvima ljudi, dobrodošli u Gaming HD. Danas ćemo pokazati top 5 aplikacija snimanja ekrana. Prva na 5. mjestu je SCR Pro. Mislim, ukucate SCR Pro i sve vam izbaci screen rekordere. Na 5. mjestu je najbolji screen snimač. I njega sam koristio, jako je dobar. Na 4. mjestu je free screen recorder no rot. Na 3. mjestu je screen chest. Na 2. mjestu je show. Vidite. I na 1. mjestu s kim ja snimam je Mobizir. To je bio to, ljudi, tiče ovog klipa. Vidimo se u nekom sljedećem. Lajkajte video, šerujte i subscribeujte se na moj kanal. Ćao!